Predsjednik Zoran Milanović ispričao se studentima i studenticama stručnih studija putem Facebook statusa za jučerašnju izjavu na Cresu, nakon što je u njegov ured stigao dopis inicijative Stop diskriminaciji studenata stručnih studija, u kojem osuđuju izjavu i traže javnu ispriku. Predstavnica inicijative poručila je kako su ispriku prihvatili. To već sad nije učinio. Predsjednik Zoran Milanović ispričao se studentima i studenticama stručnih studija putem Facebook statusa za jučerašnju izjavu na Cresu, nakon što je u njegov ured stigao dopis inicijative Stop diskriminaciji studenata stručnih studija, u kojem osuđuju izjavu i traže javnu ispriku. Predstavnica inicijative poručila je kako su ispriku prihvatili, te da treba biti veliki čovjek za prepoznati svoju pogrešku i ispričati se. Reagiralo je i Vijeće veleučilišta i visokih učilišta, a evo što su svi redom rekli. Malenica, ministar pravosuđa, koji dijeli lekcije iz prava, a predaje pravo u Šibeniku komunalnim radnicima. Mi se nismo uvrijedili zato što smatramo da su komunalni radnici ispod našeg ranga ili se smatramo bitnijima od komunalnih radnika, nego zbog konteksta u kojem je to rečeno. Dakle, on je to na jedan posprdan način izrazio. Ne bih rekla da se on uhvatio nas. Mislim da smo mi tu bili nekakva kolateralna žrtva u njegovom obraćanju ministru. U ime Vijeća veleučilišta i visokih škola smo naravno najoštrije osudili takvu izjavu koja je na neki način diskriminatorno govorila o studentima stručnih studija. Studentice i studente stručnih studija nepotrebno sam spomenuo u svom javnom istupu u Cresu. Ako ih je moja izjava uvrijedila, ispričavam im se jer mi to nije bila namjera. Dapače, siguran sam da bi svaka studentica i student stručnih studija mogli predavati ministru pravosuđa i uprave Ivanu Malenici bolje i kvalitetnije nego on njima.